Projekt Your Job jača profesionalnu orijentaciju i stručno usmjeravanje mladih. Podršku u profesionalnoj orijentaciji pružaju stručni savjetnici. Oni mlade usmjeravaju i osnažuju im kompetencije za tržište rada. Pasaž kompetencije je jedan instrument koji je nastao u Njemačkom institutu za obrazovanje odrasli DEI. Za mene je pasaž kompetencija u stvari neka vrsta platforme koja omogućava mladima da prepoznaju, identifikuju svoje vještine i kompetencije i onda to znanje iskoriste za efikasnije traženje posla. Kao glavni instrument u radu s nezaposlenim mladim ljudima iz ranjivih grupa, savjetnici za profesionalnu orijentaciju koriste alat pasaž kompetencija. Savjetnici za profesionalno usmjeravanje posvećeno rade kako bi podržali mlade u njihovim nastojanjima da se zaposle. Moja uloga kao savjetnika za izradu pasoša kompetencija bi bila da osvijestim mlade ljude koje kompetencije oni posjeduju. Možda koje kompetencije nisu ni svjesni, a koje kompetencije bi trebali da ojačaju u budućnosti. Mogu reći da je pasoš kompetencije na mene ostavio velik utisak, naravno u pozitivnom smislu. A osvijestio me naravno o stvarima, o radu kojeg sam ja prolazio, bilo da se radilo slično mojoj struci ili nekim drugim stvarima. Dovoljno me osvijestio da danas, sutra, u budućnosti i svojim prijateljima, mladima generalno, mogu prenijeti te neke važne informacije o svemu tome.